Gledalci, sada je 7 ujutru, 7:20. Ovdje se nalazim ispod dalekovoda od 110 kV. Kao što vidite, ima ovaj uređaj. I evo, kako podižem gore, viš kako se on pali. Što detektuje električno polje. U stvari ne samo to, nego to u stvari kondenzator. Znači ovo je što sam uzemljenje. A ovo je gore, znači druga ploča kondenzatora. Evo vidite kako to ide. Sam dole, neće da svijetli kako podižem dalje od zemlje, kako triperi. Direktno ispod ovih vodova, tu je slik, ovaj, kabel, los. Ovdje još jače svijetli, vidite, što ima kod mene sa zoomiranjem. Eto, to je to.